Poštovani mediji, dobar dan vam želim i dobrodošli na tiskovnu konferenciju Gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice i Gradske organizacije Hrvatske seljačke stranke grada Novske. Na današnjoj tiskovnoj konferenciji obratit će vam se potpredsjednik Gradske organizacije HDZ-a, potom gospodin Pavo Kutleša, potom gospodin Mišo Tušek, gradski vijećnik iz redova Hrvatske demokratske zajednice, te gospodin Siniša Kesić, predsjednik gradskog odbora HSS-a grada Novske, ujedno i gradski vijećnik. Izvolite, Pavo. Hvala lijepo. Ja bih najprije pozdravio sve nazočne predstavnike medija i krenuo bi sa našim osvrtom na gradonačelnikovu jedan tekst koji je objavljen na web stranici grada Novske, a nosi naziv Osvrt gradonačelnika na 2015. godinu. Pročitavši ga, taj me tekst posjetio na pamflet najgore vrste. Nisam ga mogao nazvati nebulozom ni čistom iluzijom, naime taj tekst je više od toga. On je pisan u stilu hvalite me usta moja i izazvao je najprije jedan opći posmijeh kod svih onih koji su ga čitali, a poslije i ljudi naprosto u razgovoru s njima nisu mogli vjerovati da tako se nešto uopće može napisati i staviti na internetsku stranicu grada. Nevjerojatno je s koliko laži raspolaže autor ovog pamfleta, pa tako u tablici s nazivom Investicije 2015. godinu mogu se vidjeti nebulozne cifre prepisane iz raznih projekata državnih institucija, pa tako daje sebi, uzima si za zaslugu državne projekte na području energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije i doslovno kaže, citiram, dodijelili smo građanima 2.440.000 kuna. Kao da je on to dodijelio, ne znam iz kojih sredstava, valjda iz gradskog proračuna. Pa zar ga nije sram što u tom projektu je sudjelovalo samo 30-ak građana grada Novske. Potom se vidi da u gradskoj upravi vlada nerad, nesposobnost i da postoji nedostatak tima, dok u drugim sredinama ova sredstva koriste na tisuće i tisuće obitelji. U Novskoj je to nažalost samo 30-ak, što govori da nije izvršena odgovarajuća priprema, mjesto da se puno vremena utrošilo u informiranje građana, naprosto to nije odrađeno i imamo reakciju takvu kako imamo. Tek ovih dana ljudi su shvatili kakva je vrijednost toga projekta i sad pripremaju se za sljedeći natječaj, dok prethodni natječaji su prošli tako kako jesu. Naime, u Novskoj se javilo 30-ak obitelji, to je na neki način u drugim sredinama i svake ulice se kandidiralo otprilike toliko. U sljedećem dijelu teksta on se hvali sa nabavom komunalne opreme, a propušta reći da je tu opremu donirao Fond za zaštitu okoliša za provedbu jednog projekta koji se naziva postupanje ili gospodarenje sa komunalnim otpadom. Naime, cilj toga projekta je smanjiti odlaganje komunalnog otpada na deponiju, ali u Novskoj se on provodi na način da su podijeljene posude za otpad. Građani grada Novske troše svoje vrijeme i energiju, oni razvrstavaju otpad, a Novokom
razvrstani otpad, znači one kvalitetne komponente, kvalitetne sirovine i dalje te iste, znači odvojeno prikupljene odlaže na deponiju. To je nešto neshvatljivo i to niti je dobro, niti je korisno, dapače, to je štetno. Ja ne znam samo kako i na koji način ovaj fond reagira na to. Zatim, naš gradonačelnik hvali se uređenjem Novljanskog jezera. Naime, gore sa 20 ili 30 metara betonskog zida i sa ostalim radovima izvedenim gore učinjen je čisti ekocid. A što se u Novskoj uvijek navodi i hvali se kao jedan krunski projekt koji će Novsku pokrenuti. Zatim hvali se sa uređenim igralištima, pa oni su već godinama takvi uređeni. Hvali se sa izgradnjom određenih objekata, a ova ekipa na čelu sa gradonačelnikom Kvasinom nije u stanju ni okrečiti ono što smo mi izgradili kroz zadnjih 10-15 godina, kako neku godinu reče jedan humorista u jednoj seriji. Zatim hvali se dalje sa izgradnjom, odnosno rekonstrukcijom ceste u Kozaricama. Iako cijeli grad, a posebno ljudi iz Kozarica znaju da je to projekat Županijske uprave za ceste, znaju da je cesta isfinancirana sredstvima Županijske uprave uz sudjelovanje grada. I to treba reći. Ali, kad se nešto prezentira, onda se mora ići sa istinom, a ne tako uporno lagati. Zatim se hvali sa izgradnjom vodovoda. Bravo, gradonačelniče. U 3 godine uspjeli ste izgraditi 100 metara vodovoda. To je godišnje 33,33 metra. To je jedan građevinski, mitski pothvat. To nije zabilježeno u Novskoj, ni u Slavoniji, ni u Hrvatskoj. To se zaista treba pamtiti. Godišnje 33 metra vodovoda, svaka čast. I na kraju, gradonačelnik se sjetio kanalizacije i spominje u svom tekstu kanalizacijski sustav u vrijednosti od 90 miliona kuna. Kako to da se baš sjetio toga projekta u zadnjoj godini mandata? A cijeli projekat je izbrisao u 2013. godini jednim diletantskim pristupom. Naime, vi se sjećate da je taj projekat bio 2013. godine u rujnu u natječaju. I on je naprosto jednim amaterskim pristupom tome projektu izbrisao ga i evo, hvala Bogu da je se nakon 3 godine ipak sjetio da je on nekad postojao i da bi možda jednog dana opet nešto bilo od toga projekta. Da je projekat se nastavio realizirati ove godine, bi on bio u završnoj fazi, kao i projekat koji se završava u Čakovcu, otprilike istih veličina i pokrenuli su ga u isto vrijeme. Nažalost, evo, to je tako. I na kraju, jasno treba reći i poručiti, gradonačelniče, uveli ste Novsku u 4-godišnju investicijsku pomračinu ili investicijski mrak. I na kraju, još bih spomenuo samo još jedan apsurd. Gradonačelnik tvrdi da skrbi o braniteljima time što je zaposlio njih 2, tako je napisao da je zaposlio 2 nezaposlena branitelja. Zar je to skrb o braniteljima? Pa braniteljska populacija u Novskoj je daleko šira. Ovo je zaista tragikomično i ono zaslužuje ovako jedan osvrt i možda posebnu temu konferencije za tisak. Hvala.
Evo, ja vas isto sve skupa pozdravljam. Ja ću se danas malo osvrnuti na najavu koju je gradonačelnik pustio, znači u istom ovom izvješću o radu u protekloj godini, a vezana je uz namjeru da se zatvori promet motornih vozila kroz centar grada Novske. Znači, sjetimo se svi za Vukovo kako smo imali situaciju kad je bio zatvoren promet kroz centar grada, kružili smo okolo nekakvim malim tjesnim ulicama, gužvali se, jedva čekali da prođe ta situacija, da se ulice otvore. Čuli smo gunđanje građana na sve strane i nezadovoljstvo sa takvim stanjem, a evo sad imamo namjeru da nam se to dogodi, znači kroz cijelu godinu da se u potpunosti zatvori promet kroz centar grada. Tu se javljaju odmah konkretna pitanja, a to je na koji način će građani Staroselske, Bukovačke, Nokove ulice uopće izlaziti iz svojih ulica, na koji način će oni dolaziti u sam grad, na koji način će onaj ko treba recimo iz Bukovačke doći na hitnu, brzo doći do hitne, jer morat će kružiti nekakvim malim okolnim ulicama, znamo da alternativnih pravaca nema, ne postoje u gradu Novskoj nekakve prometnice kojima bi na brz način mogli zaobići centar grada. Mišljenja smo znači da ovakav jedan potez nije dobar, da je u potpunosti nepotreban, tim više što naša šetnica je dovoljno široka, velika i dugačka za potrebe jednog grada kao što je Novska. I svakako bi bilo možda puno uputnije taj novac koji bi se potrošio na nešto ovako iskoristiti u neke druge svrhe. Pa na primjer urediti nešto od ovih ulica, sjećamo se za bivših mandata da se svake godine radilo bar poneka ulica u Novskoj renovirala, mi ih imamo još koje bi trebalo napraviti. To su na primjer ove ulice gore kod groblja, treba se provesti malo njima, vidjeti u kakvom su one stanju. Ili recimo kružni tokovi o kojima već puno pričamo. Ako razgovarate sa građanima, s kim god sam ja razgovarao, svaki mišljenje da bi trebali kružni tokovi kod Paludine i dolje kod parka, gradonačelnik to uporno odbija. Evo još nešto što bi bilo dobro kao alternativa ovome, znači da ne trošimo novce na zatvaranje centra, nego da uredimo ovaj dio iza zgrade Borova. To je onaj dio gdje su ona parkiralište, one garaže gdje imamo u biti jedno blato, gdje bi se uređenjem dobilo dosta parkirnih mjesta. Svjedoci smo toga da tamo često imamo problema sa parkiranjem, naročito ponedjeljkom kad je posebna gužva u gradu Novskoj. Znači tu se ne bi uredio samo taj centar, nego bi se taj dio ispojio sa Radničkom ulicom dolje, prolazom jednim koji bi išao pokraj tržnice, pokraj Konzuma i spojio se na Radničku. To je nešto što je planirano još u bivšem mandatu, gdje su već preduvjeti stvoreni, napravljene potrebne parcelacije. Idejni projekt, znači, već se bilo odmaklo u ovoj ideji i ona bi svakako bila dobro došla. Tu bi dobili bar 30-ak novih parkirnih mjesta koja bi svakako dobro došla, znači, ovim gužvama. Evo, to je jedna od ideja, znači, koja bi svakako bila dobra, a ne da zatvaramo grad i napravimo se s tim problemom. Još bi se malo i osvrnuo na ovaj problem sa jezerom Novska. Gospodin Kutleša je već rekao dosta toga oko toga. Ja bih još samo ovo napomenuo, znači tu se sve radi bez projektne dokumentacije koja je potrebna za ovo. Radi se bez pisane suglasnosti Hrvatskih voda i Hrvatskih šuma koje su nositelji prava upravljanja na tom zemljištu, znači na neki način protuzakonito i tu možemo svakako očekivati primjer po revizije, pa moguće i nekakve novčane sankcije. Saznanja koja ja imam su da se namjerava i drugu stranu jezera, na drugoj strani jezera podizati nekakav betonski zid, nešto slično kao što je na ovoj strani do ceste, znači opet idemo sa nekakvom betonizacijom jedne prirodne oaze koja je dosad služila Novljanima kao odmaralište za tijelo i dušu, znači ako ste se htjeli opustiti onda ste išli na jezero, ali ne sa ciljem da gledate tamo u sive betone, nego da uživate u čistoj, nedirnutoj prirodi. Imali smo priliku pročitati da se gradonačelnik hvali sa posjetom veleposlanika Japana koji je istakao nedirnutu prirodu u Novskoj kao nešto što je vrlo bitno i što treba čuvati, a evo mi našu nedirnutu prirodu uništavamo na način da gradimo betonske zidove, pravit ćemo i nekakve tribine, upravo me strah na šta će te tribine ličiti i šta sve još ne gore, da ne ponavljam sve one silne priče koje smo već puno puta ponovili. Evo na kraju još bi samo
spomenuo predizborno obećanje aktualnog gradonačelnika, znači on je u svojoj predizbornoj kampanji obećavao kako će on u 4 godine napraviti dvostruko više u gradu Novskoj nego što je HDZ napravio u 20 godina. 3 godine su skoro prošle od gradonačelnikovih projekata. Ja vidim jedino klizalište u Novskoj, to je nešto što nismo imali. O nekakvom uređenju jezera se već i prije razmišljalo, ali ne na ovakav način kao što se to sad radi. Znači imamo jedan novi projekt, sve ostalo je nastavak projekata koji su započeti u prošlom mandatu. Mogu zaključiti da od silnih obećanja nema puno. Ovo što gradonačelnik radi je jedna populistička politika, dodvoravanje građanima putem raznih novčanih davanja. Ovo zapošljavanje branitelja, to je čista hvala, gospodin Kutloš je rekao o tome dovoljno, ja se s njim slažem, o braniteljima treba na drugi način skrbiti. Znamo kakav je odnos prema udrugama koje su proistekle iz Domovinskog rata, odnos je katastrofalan, nikakav suradnje nema i to je nešto strašno. Mada kad čitamo stranice grada Novske, službene stranice grada Novske, onda sve zvuči tamo bajno i sjajno, međutim znamo da to tako u stvarnosti nije. Evo, znači ne možemo nikako biti zadovoljni sa ovakvim načinom rada. U narednih godinu i pol još ne vjerujem da će se išta značajno promijeniti i mislim da građani trebaju razmišljati o ovom stanju, o ovom što smo rekli i kad budu sljedeći put birali da promisle koga biraju. Hvala. Dobar dan svima, također pozdravljam sve predstavnike medija, svoje kolege. Kao što je gospodin Kutleša rekao, potaknuti osvrtom gradonačelnika na 2015. godinu i planiranim projektima za 2016. godinu odlučili smo sazvati ovu tiskovnu konferenciju i obratiti se građanima svojim stavom i mišljenjem. Ova tiskovna konferencija je kritika svega onoga što se dešavalo do sad u zadnjih gotovo 3 godine vlasti mandata današnjeg gradonačelnika, odnosno mi znamo da kritika može biti i pozitivna i negativna, pozitivne i dobrih stvari. Gradonačelnik se nahvalio, hvala Bogu, kroz medije, kroz novinarski list, vidjeli ste dosta fotografija i bilo je tu i dobrih stvari, ali nažalost moramo reći da imamo i prisutni smo u vremenu kad se dešavaju mnoge loše stvari. Upravo ova naša tiskovna konferencija danas možemo reći izazvana jednom najavom koju gradonačelnik najavio za sljedeću godinu zatvaranja projekta, zatvaranja centra Novske i uređivanja šetnice. Razlozi ovakvom postupanju i uopće ideji za ovakav projekt moraju biti vrlo ozbiljni i vrlo razboriti. Ja se bojim da, a reći ću sad iz nekoliko razloga, to ovdje i u Novskoj i u slučaju našeg gradonačelnika nije takav slučaj. Mi znamo koji su glavni problemi danas građana grada Novske i šta najviše muči građane grada Novske. To su radna mjesta i to su rješavanje infrastrukturnih problema. Iako je dosadašnja vlast napravila jako puno na rješavanju infrastrukturnih problema, možemo se i pohvaliti, reći da je Novska preko 90% pokrivena vodovodnom mrežom, da su izgrađeni kilometri i kilometre i uređeni gradskih ulica. Uvijek postoji prostor za još boljom, kvalitetnijom infrastrukturom. Danas u Novskoj postoje 2-3 ulice, 2-3 ogranka u Bukovačkoj ulici Vladimira Nazora, gdje 30 kuća još nema kanalizacijsku mrežu. Ali nije ni to glavni problem. Bojim se da je glavni problem što mi nemamo nakon 3 godine, gotovo 3 godine vlasti, riješen ključni problem, a to je problem nezaposlenosti i otvaranja novih radnih mjesta u realnom sektoru. Svjedoci smo
da smo imali nekoliko potpisivanja sporazuma o novim ulagačima i investitorima, kao što je ovaj ovdje koji je bio najavljivan, odigran i međutim propao. To je ulagač u Hladnjaču, gdje je grad Novska investirao 50.000 kuna u projektnu dokumentaciju i nečijom pogreškom izgubio i taj novac. Također smo imali domaćih investitora firmu Hakadeš, koji je grad Novska dao sve benefite i kvalitetne uvjete, međutim, nažalost, ta investicija, iako i otvorena i realizirana, još nije rezultirala otvaranjem niti jednog radnog mjesta, dapače, desilo se suprotno. A svjedoci smo i potpisivanju sporazuma o izgradnji tvornice Teraston u Novskoj. To je na osnovu natječaja od 17.12.2014. godine. Tvrtka Teraston je kupila zemljište od grada Novske također pod povoljnim uvjetima i obećala je zaposliti 100, odnosno otvoriti 100 novih radnih mjesta. Ja ovdje držim dokument koji to potvrđuje, gdje je trebalo 1.12.2016. godine proraditi prva smjena. Znači, ne početi izgradnja tvornice, nego proraditi prva smjena, to je u poslovnom planu te tvrtke predviđeno bilo. Tvrtka je prijavljena od 17.12.2014. godine na adresi Crkvena 1 u Novskoj, međutim, od 1.12.2015. tvrtka je otkazala najam tog prostora i više nije registrirana na toj adresi. Ja se nadam da će svojim projektom biti sve u redu i da će donesti nekakve rezultate i nova radna mjesta, međutim, moram reći da me malo na osnovu ovih svih stvari i ovih rezultata su ova prva dva investitora ovo jako plaši, jer ako je neko pred izgradnjom, pred izriješenom svom projektnom dokumentacijom i dobivanom građevinskom dozvolom sad otkazuje prostor i sjedišta ove tvrtke, onda je to malo upitno. Ali ne želim biti skeptičan. Želim da se ova stvar realizira, ali velim, moramo biti jako oprezni. U svakom slučaju, zašto to napominjem? Napominjem to zato što i nakon sve ove tri najavljene velike milionske investicije i nakon svih benefita koje je grad Novska dao u Novskoj, mi nemamo otvoreno niti jedno do dan danas radno mjesto. Dapače, svjedoci smo ovih dana i otpuštanja u nekim od tvrtkama u gradu Novskoj. To govorim sve zbog toga da shvatimo pitanje zašto se ide ovakve projekte tipa šetnice. Postoje projekti dobri, postoje loši projekti. Postoje loši projekti koji su popravljivi, ali postoje i oni koji nisu popravljivi. Šta to znači? To znači kad vi nanesete neku štetu i građanima i financijskom proračunu grada Novske, vi to ne možete više popraviti. Konkretno imamo ovdje jedan dokument, odluku o darivanju nekretnine u vlasništvu grada Novske Hrvatskim vodama. To se je desilo na sjednici 26. svibnja 2015. godine. Naime, nije sporna odluka o darivanju Hrvatskim vodama. Možemo reći da je i sporna, ali sporna je lokacija i mjesto po meni gdje se darivalo to zemljište. Znači, grad Novska daruje Hrvatskim vodama zemljište uz srednju školu. Znači, zemljište u uključivo stambenoj zoni uz sportske terene gdje je iza toga predviđena i locirana, izrađena projektna dokumentacija za još jednu školu i dječji vrtići. Ali za šta im daruje zemljište? Daruje im zemljište za regionalno sjedište zaštite od poplava, obrane od poplava sa skladištem. Mi znamo šta znači riječ skladište. Da se tu neće kretati osobna vozila, nego teška teretna vozila i kamioni. Niko nije protiv toga da u Novsku dođe regionalni centar za zaštitu od poplava. To sam rekao i na sjednici gradskog vijeća. Ali da li je u vrijeme dok svi gradovi i općine iz strogih urbanih zona
sele firme, a mi u grad Novska posjedujemo u zoni zapad, znači 500 metara od naplatnih kućica, zemljište sa svom infrastrukturom, da ljudi znaju o čemu se radi. Znači uz Evolen i firmu Katavić i sada Hakadeš, i dan danas imamo zemljište, grad Novska raspolaže uređenim zemljištem, mi njima darujemo zemljište u realnoj vrijednosti od više od 350.000 kuna, gotovo u strogom centru Novske. Nisam vidio razlog zbog čega, osim populističkog ili dodvoravačkog, se to radi. Priča o zapošljavanju novih ljudi, sve je u redu, ali Hrvatske vode već imaju zaposlene ljude, oni će samo dislocirati postojeću lokaciju na ovu drugu. Ma neka i zaposle 3 do 4 čovjeka i to je u redu. Ali zašto jedno skladište, ovdje lijepo piše, prostor za skladište obrane od poplava, kad cijeli svijet to dislocira iz centra gradova, pristup kamionima, u stambenu zonu, uz školu, uz centar za socijalni rad, mi trpamo i još poklanjamo zemljište Hrvatskim vodama. To su po meni nepopravljive odluke, a bojim se, kad sam ovo sve rekao, da i ova odluka, koja je samo ideja, nadam se da je ovo samo ideja, ali ideja koja nije dobro razrađena i koja nije dobro iskomunicirana o zatvaranju centra Novske. Uzmimo u obzir da konfiguraciju urbanista grada Novske, da imamo samo ovu žilu kucavicu, ovu jednu ulicu koja od, znači, Osječka ulica, Zagrebačka ulica preko trga dr. Franje Tuđmana povezuje istok zapad Novske. Uzmimo u obzir da je na jednom kraju grada imamo hitnu službu, na drugom kraju grada imamo vatrogasnu službu, između toga je policija. Da se nekome nešto desi, recimo, na prostoru Starog Grabovca, kojim lavirintom treba proći ta hitna služba da dođe i pomogne tom bolesniku. Ili uzmimo u obzir da imamo u centru grada autobusni kolodvor i da nam se autobus mora vraćati okolo, naokolo, da bi te naše putnike dovezao u centar, jel tako? Ili onaj autobus koji vozi školsku djecu, ili bilo šta drugo. Znači, a svi mi znamo i svjedoci smo da u gradu Novskoj, hvala Bogu, ima dovoljno šetnice, dovoljno promenade, ali nema dovoljno ljudi, jer nema dovoljno radnih mjesta, jer nas oni napuštaju i odlaze trbuhom za kruhom na rad u inozemstvu. Zbog toga ja pozivam sve one koji tako razmišljaju, pa i gradonačelnika, da se okrene stvarnim projektima, da se ne bavi populističkim projektima, ima dovoljno prostora, dovoljno mjesta i dovoljno financijskih sredstava da se odrade projekti koji će služiti građanima, a ne koji će sputavati njihov život i rad. Hvala lijepo. Evo, ovo je sve od govornika. Ukoliko novinari imate koje pitanje vezano je upravo za ove teme, možete sada reći. Pa ne znam, evo, ako netko od vas govornika želi prokomentirati poduzetničku zonu Novska, najavljena kao jedna od najperspektivnijih zona u Hrvatskoj, evo i sad nakon 3 godine kako je infrastrukturno, barem u ovoj fazi završena, nemamo niti jedan poslovni objekt tamo. I kad se govori o poslovnim objektima, izuzevši hladnjaču za voće, koje je prije 2 ili godinu dana investitor otkazao, najavljuje se gradnja jedne tvornice koja u svom radu i proizvodnom procesu koristi 4 materijala, od kojih 2 prema ispitivanjima nekih instituta su i kancerogena. Sjećam se povika prije na bivšu gradsku upravu, kada je spominjena jedna tvrtka, sada da je ne imenujem, pa su se jako zabrinuli za prljavu industriju. Meni se čini da od ove 4 materijala sva 4 su u tom dijelu prljave industrije i pitao da li možete pretpostaviti, ako i ta tvornica proradi, da li će pored nje rado doći investitor koji se bavi
prerađivačkom industrijom, hranom ili bilo čega čim sličnim. Ovo je ekologija. Pa evo ja ću kratko tu očito da Dašo ima više informacije od mene što se toga tiče, ali industrijska zona je jedan, mi smo puno spominjali da je to majka svih projekata i zaista je. Industrijska zona je prostor od, mislim, 80 hektara koji bi trebao biti budućnost Novske. No, međutim, ako se ovako nastavi, naši mandati, protekli mandati, mislim jedan ili čak 1,5 mandat je protekao u cijeloj toj priči i niz problema oko imovinsko-pravnih odnosa u formiranju te industrijske zone. Sad kad je ona formirana, sad nju treba naprosto napuniti pogonima, dovesti investitore. Puno priče je bilo oko toga u ove protekle 3 godine, no međutim svjedoci smo da ništa od toga nije napravljeno. Odnosno ne ništa, nek napravljen je tamo povod Pakadeša koji očito nije napravljen s namjerom da zapošljava ljude, nego da se bavi špekulativnim iznajmljivanjem prostora. Vidjeli ste oglase za iznajmljivanje prostora, a i cijeli projekt je koncipiran tako da je hala koja ima, ne znam sad napamet koliko ima kvadrata, ali podijeljena je u 4 segmenta, potpuno odvojena. Prema tome, u jednom se segmentu, čuo sam da čak se nešto radi, no međutim, druga 3 segmenta su namijenjene za iznajmljivanje. Nije ni to najlošije, no međutim, očito da se javio nekakav u samom startu disfunkcionalna priča o tome projektu. A što se tiče ove najave oko izgradnje nekih drugih objekata, odnosno nekih drugih pogona, ja naprosto kao i dobar dio Novljana više u to ne vjerujem, jer mislim da ekipa koja to vodi, koja to bi trebala raditi, da ona nije sposobna da cijelu priču zavrti i da u taj prostor dovede kvalitetnog investitora. Siniša je rekao da postoje projekti koji mogu nanijeti nepopravljivu štetu, a nepopravljiva šteta bi bio upravo takav jedan projekat koji bi koristio određene materijale koji su kancerogeni, koji bi proizvodio određene proizvode koji bi bili problematične kvalitete i naročito ako su to proizvodi koji mogu utjecati na život i zdravlje ljudi. Naravno da uz takve projekte, uz takve pogone da se niko neće odlučiti investirati uz tako nešto. Pa nećemo pričati o prehrambenoj industriji, možemo pričati o svakoj drugoj industriji, ali danas to nije dobra atmosfera za poticanje, za investiranje. Naprosto svi bježe od takvih projekata i ti uglavnom iz cijele Europe se takvi projekti sele na neke druge lokacije. Evo toliko, hvala. Evo još ću ja, koji može. Pa, kao mali poduzetnik, kao zagovornik svih ulagača, bez obzira na sve, ja ću poštivati i kao što sam i rekao i na sjednicama gradskog vijeća, založit ću se za bilo koju investiciju s tim što očekujemo od nadležnih institucija Republike Hrvatske i vjerujemo u njih da će na pravi način znati zaštititi svoje građane. Mene je jako smetala ona priča o energani u Bročicama, gdje se ona proglašavala opasnom, štetnom, a ja sam svjedok da se takve energane su se smještavale u centre gradova evropskih i funkcionirale. Ja ne kažem da nekakva takva energana, da nekakva bilo koja druga industrija u početku nema problema, da ne može uskladiti svoj rad, da ne može metnuti dodatne filtere, da ne može dodatno zaštititi građane. Imali smo situaciju i sa Evolenom, gdje su se stanovnici pobunili, investitor je uložio, moram reći, znatna sredstva i riješio taj problem. Imamo i
sada sigurno sitnih problema do veganidje, vjerojatno, ja vjerujem ljudima da možda ima nekad i prašin, da imaju ovog ono, ali sve se to da riješiti za usput. Ja sam u svakom slučaju za investiciju, za ulaganje, vjerujem u službene institucije Hrvatske države koje, ukoliko rade svoj posao kako treba, a nadam se da rade, neće izdati ili će izdati dozvolu za rad takve industrije. Ja sam danas više skeptičan uopće, što je Pavao rekao, u realizaciju takvih stvari. I ono što je obećano, a to su radna mjesta, broj radnih mjesta i kvaliteta tih radnih mjesta. Hvala. Dobro. Evo, ako je to onda sve, ja se zahvaljujem našim govornicima, a i vama medijima evo što ste došli na današnju tiskovnu konferenciju.